Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Počinje Dnevnik. Evo što izdvajamo. Na prijedlog ravnatelja Državne uprave za zaštitu i spašavanje, vlada proglasila katastrofu za područje Vukovarsko-srijemske županije pogođeno poplavom. Branjena dionica iznosi 210 km, vodostaj lagano opada, no i dalje kritično. Grad Otok jedna je od ključnih lokacija za prihvat evakuiranog stanovništva. Razmjere humanosti otočana ilustrira podatak kako na podu školske dvorane više nitko ne spava. Otočani su svih 2000 izbjeglih smjestili u vlastite domove. Hrvatski nogometni savez novac od ulaznica za utakmicu Hrvatske i Malija u Osijeku donirat će za pomoć poplavljenoj Slavoniji. Pogođeno područje obišli Niko Kovač, Robert Kovač i Ivica Olić. Na prijedlog ravnatelja Državne uprave za zaštitu i spašavanje, vlada je proglasila katastrofu za područje Vukovarsko-srijemske županije pogođeno poplavom. Branjena dionica iznosi 210 km, vodostaj lagano opada, ali stanje i dalje kritično. Tako je Sava kod Županje opala za metar i pol, a u naredna dva dana mogle bi na snagu stupiti redovne mjere obrane od poplava. Ljudima koji se bore s poplavama, podršku su danas došli pružiti i hrvatski reprezentativci, obišli su naime prihvatni centar u Cerni. Situacija u Županskoj Posavini je pod kontrolom. Nabujala Sava je u opadanju centimetar do dva po satu, pa se stanje na terenu stabilizira uz jednako visok intenzitet aktivnosti svih nadležnih službi, ali i građana po jedinicama lokalne samouprave. Zaključak je to stožera za zaštitu i spašavanje Vukovarsko-srijemske županije. Zaključili da je sve pod kontrolom, da je svoj dio posla oko evakuacije i oko zbrinjavanja ljudi i životinja s ovog područja proteklo u najboljem redu. Informirani smo i o situaciji da je puno stabilna situacija što tiče voda, vodostaja. Zaključili da nastavimo raditi danas intenzitetom uz one probleme koji su bili uočeni u organizaciji jučer i noćas, da to otklonimo. Situacija je otprilike ista. Dakle, na području Rajevog sela rijeka Sava još uvijek ulazi u područje, dok na području sela Račinovci izlazi i vraća se voda prema ili u rijeku Savu. Prema markerima koje smo mi postavljali, razina vode u Gunji i Rajevom selu glavnom stagnira, na nekim dijelovima čak i pala. Vojne snage u suradnji s lokalnim stanovništvom trenutno su najviše angažirane na području Strošinaca i Posavskih Podgajaca, dok u Drenovcima više nema potrebe za dodatnim nasipima. Angažirali smo se u području Posavskih Podgajaca, Drenovaca i Strošinaca. U Strošince smo ušli bez obzira na to što je voda prešla preko ceste, dakle naši vojnici su i danas tamo i rade zajedno sa dijelom pripadnika, znači sela koji nisu izašli i nisu evakuirani. Ja moram pohvaliti ljude iz Soljana i Vrbanje koji tamo neprekidno rade i pune vreće. Sava pored Županje protiče brzinom od 1100 kubičnih metara u sekundi, dok je 16. svibnja, jednog od najkritičnijih dana, protok vode iznosio i 5500 kubičnih metara u sekundi. U obrani od poplava u Županskoj Posavini angažirano je 611 vojnika koji već danima rade i na izvlačenju stoke iz poplavljenih područja, te je samo tijekom jučerašnjeg dana na sigurno izmješteno 321 grlo stoke. Leševi životinja, oni su u ovom trenutku, da tako kažem, u drugom prioritetu, prvenstveno nam je cilj izvući ono što još uvijek živo, a onda ćemo normalno ono što vidimo, nađemo da ćemo isto tako intervenirati i povući sa sobom. Razina Save kod Županja opala je za metar i pol u odnosu od prije dva dana. Da su nasipi u duljini od 68 km, koji na ovom dijelu samo kontroliramo, pod kontrolom, pod aktivnom kontrolom. Naši ljudi se nalaze, znači, na samim objektima. Vodostaji generalno padaju, evo, u Županji je danas 1,039, znači negdje metar i pol od onog koji je bio prije dan ili dva. Nadati se i da će vremenske prilike poslužiti da se ovaj tendencija padanja održi.
Vlada je na prijedlog ravnatelja Državne uprave za zaštitu i spašavanje proglasila katastrofu za područje Vukovarsko-srijemske županije koje je pogođeno poplavom. Župan Galić zahvalio je na posjetama nekih ministara ovom području, ali i zamjerio članovima vlade i drugih državnih institucija. Zamjeram, to sam rekao, i ravnatelju Državne uprave za zaštitu i spašavanje, što zajedno sa premijerom, kada su najavili dolazak, posebno stožer, sad zato nisu došli. Nisu došli informirati premijer sa stožerom županijskim, sa općinskim i gradskim stožerom grada Županje o stanju i aktivnosti o suradnji. Meni je drago što sam vidio na portalu da su vlada proglasila telefonskom sjednicom krizno stanje u našoj županiji, ali bi volio i bio sretnije da to još ranije bilo. Očekuje se kako bi u idućih 48 sati vodostaj Save mogao opasti do razine od 980 kada bi na snagu stupilo redovno stanje obrane od poplava. Redovna sjednica Hrvatske vlade održat će se sutra u Županji. Najugroženija poplavljena područja i prihvatne centre obišli su izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije Niko Kovač, njegov prvi suradnik i brat Robert te istaknuti reprezentativac Ivica Olić, inače rođeni Slavonac iz Davora kod Nove Gradiške. Kockasti su obišli prihvatni centar u Cerni gdje se u sportskoj dvorani nalaze izbjegli ljudi iz Gunje, Račinovaca, Rajevog sela i drugih mjesta. Susreti s očenim ljudima koji su u trenutku ostali bez ičeg bili su izuzetno emotivni. Niki Kovač u očima su zaiskrile suze. Dobro nam došli. Nažalost u ove teške dane momente. Hvala vam. Hvala. Obišli smo jedan dio ovog područja i ja osobno sam to isto gledao na televiziji, ali na televiziji ili na internetu to izgleda, ajmo reći u navodnicima, smiješno. Kad dođete ovdje, ovo je stvarno tužno, žalosno i stvarno sam bio pogođen kad sam to vidio. Kad gledaš preko televizije, stvarno ružno, grozno izgleda, ali kad si uživo tu na terenu, vidiš stvarno kakva je situacija, od čega su ljudi pobjegli, morali iz kuće pobjeći, stvarno je katastrofa bi rekao, ali vidi se ovdje su dobro primljeni, ovdje imaju smješta i hvala Bogu da ima ljudi koji misle na ljude ove koji su to preživjeli. Hrvatski nogometni savez odreći će se zarade od prodaje ulaznica za prijateljski ogled reprezentacija Hrvatske i Malija koji se 31. svibnja igra u Osijeku. Polovina prihoda od prodaje ulaznica za utakmicu u Osijeku bit će uplaćena za pomoć najteže pogođenom mjestu Gunji, a druga polovina prihoda Hrvatskom crvenom križu. Ta cijela situacija je katastrofalna, međutim opet sam vidio ljudi koji su bili toliko motivirani, toliko su imali pozitivne energije u sebi, i vidio sam da jednostavno narod se ne predaje, nego pokušava sve da to sanira u što boljem roku ili bržem roku, tako da vidim da nema tu predaje. Još veća motivacija za vaše igre, nastupe? Pa čujte, to sam rekao ljudima koje sam sreo, ako budemo mi tako igrali ili ako se budemo tako borili kao što se narod bori protiv vode, bit će sigurno dobro. I nadam se da će to biti još jedan dodatan motiv mojim dečkima, ali ne trebam se nadati, ja sam uvjeren da će to biti tako. Sami reprezentativci također će odvojiti dio svojih premija zarađenih plasmanom na svjetsko prvenstvo u Brazil, te ih uplatiti nastradalim ljudima Posavine koji su u najvećoj potrebi. Vidio sam ovo preko televizije, interneta, naravno da smo pratili, međutim to kad se vidi na licu mjesta sasvim je nešto drugo i stvarno, ja nisam mogao biti svjestan koliko je to tragedija ovdje zadesila ove ljude. I evo, pogotovo ovdje u ovoj dvorani kad vidim kako ljudi žive i kako preživljavaju ove dane, naravno da nam je sve teže i jako, jako nam je žao što se takva tragedija desila. Međutim, evo, nadam se da će ti ljudi što je brže moguće, u što kraćem roku uspjeti vratiti se svojim kućama. U nevoljama smo bili, tako će biti, a ovdje je sve u redu. Koliko nam se može pomoći, zaista se pomogne. Ima odjeće, hrana dobra, higijena, imamo tuširanje, ima sve. Imate informacije kako je u Gunji sada? Pa sad je ovaj došao jedan da izvijete, no kad napolje tamo išao i po Kerove. Znači, odavde kad se ide, išli ste vjerojatno kad u Gunju, pa smo išli tamo gore preko Spačve, znate. A gdje sam ja, ima 2,5 metra vode, ja sam blizu naspa. I samo se vidi gore krov.
U nedjelju smo stigli ovdje. Prvo smo ušli za Osijek, pa smo se prebacili tu da budemo bliže, da nađemo roditelje. Kako vam se ovdje, Mi smo biti u privatnom smještaju, samo dođemo tu po što nam treba. A sve u redu, ljudi su jako dragi i gostoljubljivi, stvarno fin, sve. Daju sve o sebe da nam pomogu. Kakve su informacije, kakva je situacija u podravskim podgajcima? Pa još danas ništa ne znamo, ja sam jučer išla tamo, jedva su me pustili, ali još uvijek dobro. Nije sve popravljeno, bar za sad. Hrvatski nogometni savez je odlučio i kako će prihod s kvalifikacijske utakmice mladih reprezentacija Hrvatske i Ukrajine, koji se 28. svibnja igra u Zagrebu, biti uplaćen za pomoć nogometnim klubovima iz poplavljenih regija, a posebice nogometnom klubu Jadranu iz Gunje. Diljem Slavonije ljudi nesebično prikupljaju pomoć ili nude svoj smještaj za potrebe izbjeglog stanovništva Županjske Posavine. Grad Otok jedna je od ključnih lokacija za prihvat evakuiranog stanovništva. Razmjere humanosti otočana ilustrira i podatak kako na podu školske dvorane više nitko ne spava. Otočani su naime svih 2000 izbjeglih smjestili u vlastite domove. Naša ekipa danas je boravila u Otoku i obitelji koja je u svoj dom smjestila čak 15 evakuiranih. Osim toga donosimo i priču o donaciji građanskog nogometnog kluba Dinamo. U velikoj katastrofi još veće je ljudsko srce. U otoku Madraci nisu potrebni. Svih 1500 evakuiranih iz poplavom pogođenih područja smješteni su u obiteljskim kućama. Otočanka Ana Babić pred kamere nije htjela, jer kako kaže, riječi nisu važne. Slažemo se, važna su djela. Udomilo je nas 13. Znači, od 13 ima 9 djece i 4 odraslih. Hvala im na svemu i primili su nas, svaka im čast, bolje nego da me brat rođeni primio, na primjer. I hvala prijateljima ovi što su nam primili, udomili u ovoj kući. Mislim, ja sam zadovoljan do Boga sa njim. Lijepo su nas primili, ima puno djece, igramo se, da, ne svađamo se. Nekoliko kuća dalje ista slika, jednako teška sudbina i jednako veliko srce. Primila nas je odmah, došla je u sportski centar i rekla je da može primiti kod sebe 10. Ima nas 10. Ona je sad otišla tamo u centar sa mužom, odvezla je, treba novčana, neka jednokratna naknada. Bome ručak da nam donesu i tako. Hrane imamo, ima šta popiti. Što se tiče jela i pila, nema problema. Još malo je tu i tamo nedostatak odjeće. Nažalost, potresne priče, kao i kadrove, ne treba dugo tražiti. Ostalo je stoke, ostalo je živadi, ostalo je tako toga tamo. Šta će od toga biti, to samo može dragi Bog znati. Čuo sam naklapanja da mi je kuća pala, auto mi je ostao, traktor, sve. Ustali ste ukratko bez svega? Bez svega. Što sada? Ha, vidit ćemo šta ćemo. Tamo sam živio, radio, steko što sam imao, sad nemam ništa i eto. Do zadnjeg dana sam bio na nasipu, sve dok nije puklo u Rajevo selo. Kad je puklo u Rajevo selo, povukao sam se, išao sam familiju, roditelje, puncu i to. Vrijeme rata sad našeg, nisam bježao nigde ni minutu, Božju, eto, ova je veća sila, morao se pobjeći. Srećom, u otoku su izbjegle dočekali dobri ljudi, ali što je jednako bitno i dobro organizirani. Imamo listu čekanja obitelji iz otoka koje čekaju ako se još netko pojavi da prihvati. Tako da kod nas nema potrebe da ljudi spavaju u dvoranama. Iako su skladišta pretrpana, pomoć se prima i dalje, jer 1500 ljudi u otoku će ostati najmanje mjesec dana. Odjeće za odrasle ne manjka, ali potrebno je donje rublje, ručnici, plahte, kao i sva dječja odjeća. Što se tiče hrane, djeca i dalje imaju znači prioritet, dječja hrana, kašice, bebi mil 1, 2, 3. Još jedna stvar koja javnost nije pretjerano upoznata, nama je od 1500 ljudi na spisku preko 700 muslimana. Dakle, kada se šalju, recimo salame, treba gledati da su pileće, konzerve, da su riba. Uz još jednu važnu napomenu. Prodavali su ove proizvode koje nisu imali da se zna da je humanitarno, pa onda sam imao. I naravno, pretpostavljam da to preporučate svima koji šalju bilo kako. Da, obavezno. Znači, na svakom pojedinom proizvodu treba označiti velikom slavom. Tako je, tako je. Volonteri na terenu diljem Slavonije odrađuju lavovski posao kako bi se njihovi gosti osjećali kao kod kuće. No, usprkos svoj dobroti i gostoprimstvu, srce ipak vuče gdje je dom. Jednog dana mislimo da ćemo se vratiti, a to je sve pod velikim upitnikom, tako da ne znam. Možemo se samo nadati, a za ostalo ne znamo ništa drugo. Mi bi najrađe sad krenuli, neka je i blato, neka je bilo šta. Da idemo u svoje, nije nam loše, ali
šta možemo, nismo jedini. Tuđa kuća. A najviše bi se želio vratiti na Topolu. Dok Topola kraj Bošnjaka ne postane ponovno dom, ostaje zaželjeti da i ovaj privremeni bude bar približno topal. Prvi dani daju naslutiti da će tome i biti tako, dok je ljudi poput Ane nekako ne sumnjamo u to. Put do evakuiranih između tisuća ljudi dobre volje naša su i neka poznata lica. Zlatan Zuhrić Zuhra još jučer je u humanitarnoj akciji udruge Stripos prodavao stripove u Vinkovcima, a humanitarni put nastavio je u gradu Otoku. Mi smo evo došli u nekakvoj tišini, donijeli ovak, jučer smo radili tu akciju sa stripovima i skupili neke novce i sad smo evo veselimo jer smo ja mislim pogodili neke potrepštine koje nisu ovim velikim količinama, a ljudima trebaju. Eto. Poput, na primjer. Simbolično. Pa ako recimo britvice za brijanje ili pjenu za brijanje ili neke deterđente i tako. I mislim da će to ljudima biti drago. Na put iz Zagreba krenuo je i službeni autobus građanskog nogometnog kluba Dinamo, a slavonskim mjestima prometovat će i narednih dana jer želja im je dostaviti pomoć do svih evakuiranih. Ovo se može apsolutno dogoditi svakome i svi smo mi jedno. I jednostavno nismo imali drugog izbora nego aktivirati apsolutno igrače, upravu, zaposlenike, sve naše sponzore, da jednostavno doniraju i daju što više, jer kažem, svaka pomoć je dobro došla, zaista. Srećom pa autobus ima dosta skladišnog prostora, jer ljudi u potrebi je mnogo, kao i općina te gradova u kojima su smješteni. Prva pomoć dostavljena je u Njemce, Otok i Gradište. Što ste sve donijeli? Pa apsolutno svega, od praktički donjeg veša, konzervirane hrane, higijenskih potrepština, vode, apsolutno sve što smo mogli skupiti. Već sada u Dinamu razmišljaju o doniranju prihoda s neke od utakmice iduće sezone. Jedna od glavnih uzdanica, Modra Osmica, ovom je prilikom pokazala da zna zasukati rukave i izvan terena. Koliko su važna sva ova prvenstva, sve ove titule, sve ove lige prvaka kad se događaju ovakve stvari? Pa mislim da u tom trenutku sve zaboravljamo. Normalno, klub je stao iza svega toga da se pomogne što je više moguće i u ovom trenutku samo mislimo na to i da se pomogne što više. I za kraj fotografija, za uspomenu ne i oproštaj, jer Dinamovci su obećali skori povratak u Slavoniju s autobusom ponovno napunjenim humanitarnom pomoći. Nastavljamo s ostalim temama. Sa užeg područja Osijeka postupno nestaju objekti koji su stari ili derutni i kao takvi predstavljaju s jedne strane opasnost i moguć izvor zaraze, a s druge narušavaju izgled sredine. Popis takvih objekata i lokacija kojeg iz gradske uprave slijede u svom nastojanju je poduži, ali ne daju se ničim pokolebati, čak niti kada se ispriječe proceduralne nelogičnosti. Nastavlja se s uklanjanjem ruševnih objekata na području Osijeka. Tako se ovih dana stara i ruševna zgrada u Aninoj ulici rastavlja na sastavne dijelove. Skupa s njom nestaju napokon i potencijalna legla zmija i štakora, a površina će se primjereno urediti do novog stavljanja u svrhu. Ovo je četvrti objekt koji rušimo. Rušimo ga zbog toga što želimo uvesti reda, želimo podići standard i kulturu življenja na višu razinu, jer pogledajte, u centru grada ovo je istodobno i odlagalište smeća. Osječki gradonačelnik iznio je svojevrsni apsurd na kojeg se u sličnim pothvatima nailazi. Iako bi se naime lokalnoj samoupravi trebali barem proceduralno olakšati ovakvi zahvati, događa se nešto nevjerojatno. Ono što je apsurd, ili je možda to i normalno, ja to ne mogu na to pitanje odgovoriti jer ja imam dvojbu, za ovakav objekt treba napraviti poseban elaborat da se sruši. Unatoč tome nema odstupanja od plana. Mi imamo plan, ići ćemo i dalje. Vidjeli ste da smo u centru rušili, pa u tvrđavici ovdje i sad pripremamo dalje. Ima desetak objekata gradskih koje ćemo ponajprije porušiti, a onda pripremamo i već paralelno vodimo postupke koji su važni da nam omoguće da možemo čistiti ono što treba rušiti. Kako to treba izgledati kad se provede u djelo, naslučuje se na takozvanom Osmanovom prolazu, donedavno najzapušteniji prostor osječkog središta i dalje je mjesto intenzivnih aktivnosti. Nakon uklanjanja ruševina i tamošnjih svojevrsnih panoa kojima je godinama skriva novo ruglo, pred očima Osječana se rađa nova vizura. Sad se navozi zemlja koja će se poravnat, zasijati trava. Zatvorit će se svi ulazi i neće više biti divljeg parkirališta.
Ovo namjeravamo iskoristiti da građani mogu normalno šetati, uživati u jednom novom pogledu koji je do sada zbog ovih ograda koje smo prebacili ovdje nije se moglo gledati jer je bilo sve sakriveno. Ovakva pozicija u centru grada, s njom se trebamo ponositi, a ne sakrivati je. Trenutno se dovozi tone zemlje s kojom će se prostor poravnati, zatravniti, a signalizacijom zabraniti parkiranje. Ovo je prilika da apeliramo na vozače koji preko noći ovdje parkiraju nepropisno, znači kroz idućih par dana planiramo ovdje postaviti žardinjere, to je sad u tijeku, i prometnu signalizaciju koja će izrazito zabranjivati ljudima da se tu parkiraju kako bi nam omogućili da odradimo sve što planiramo. Tako uređena lokacijski atraktivna površina na 14.000 kvadrata prije će dočekati eventualne nove investitore. Jutarnji list danas objavljuje nove detalje vezane uz istragu protiv župana Osječko-baranjskog Vladimira Šišljagića. Tako se otkriva kako su vlasnici 3 đakovačke i 3 osječke tvrtke sudjelovali u pranju novca, čime je županija oštećena za oko 20.000 kuna. Zanimljivo je kako se navodi u tekstu da su vlasnici tvrtke od povjerenja dolazili u Agenciju za razvoj, gdje su dobivali upute na koji način sastavljati zahtjeve. Pročelnik agencije Martin Marolin bi potom sastavio nacrt prijedloga, a na sastanku Šišljagića s pročelnicima bi ti prijedlozi bili usvojeni. Za bespovratnu pak županijsku pomoć nisu se mogle javiti druge tvrtke jer natječaji nisu bili objavljeni u javnim glasilima. Tako je tvrtka Kera Kamex iz Đakova u vlasništvu Vlade Kolaka bespovratno dobila 50.000 kuna, a tvrtka Jabuka u vlasništvu njegove supruge Kristine također je bespovratno primila 25.000 kuna, donosi Jutarnji list. Samo od te dvije isplate Šišljagiću je predano 65.000 kuna. Još je jedna đakovačka tvrtka sudjelovala u tako smišljenom pranju novca. Ružica Jurčević, vlasnica tvrtke Virtual, primila je bespovratno 25.000 kuna, od čega je 20.000 kuna vratila Martinu Marulinu, pročelniku Agencije za razvoj Osječko-baranjske županije. Tri osječke tvrtke, piše dalje u Jutarnjem, bespovratno su dobile 100.000 kuna, od čega su vratile 57.000 kuna. Tvrtka Čip u vlasništvu Marinka Bande dobila je 30.000 kuna, od čega je 20.000 završilo u Šišljagićevim rukama. Isti iznos od 30.000 kuna isplaćen je i Tehnocentru u vlasništvu Dalibora Mršića, koji je potom 20.000 kuna vratio Martinu Marulinu. Tvrtka Parangal, čiji je vlasnik Zdravko Banjan, primila je 40.000 kuna, a vratila 17.000 koji su, sumnjaju USKOK-ovi istražitelji, završili u Šišljagićevim rukama. Prema onome što se do sad zna, novac Šišljagiću i Marolinu tek su u iznimnim slučajevima davali vlasnici tvrtki. Jednom je to učinio vlasnik Kera Kamexa Vlado Kolak, koji je 18. lipnja 2011. u osječkom hotelu Central Šišljagiću predao 25.000 kuna. Kolak je, sumnjaju istražitelji, također bio posrednik u prenošenju mita Martinu Marulinu kada mu je predao 20.000 kuna koje je s računa tvrtke Virtual na svoj tekući račun prebacila Ružica Jurčević i potom ga dala Kolaku, a ovaj Marulinu. Bivši predsjednik županijske skupštine i tada član HDSSB-a Zlatko Maksimović također je u više navrata od vlasnika nekih od spomenutih tvrtki primao novac i prosljeđivao ga Šišljagiću i Marulinu. Zanimljivo je, piše Jutarnji, da su đakovačke tvrtke za razliku od osječkih prvo davale novac Šišljagiću i Marulinu, a tek potom dobivale dogovorene iznose iz županijskog proračuna. Radilo se o uhodanom poslu, a u konačnici Agencija za razvoj nije uopće bila zainteresirana je li novac potrošen u svrhe za koje je isplaćen, već je samo formalno zatražila izvještaj o trošenju novca bez sankcija za one koji ga nisu poslali. A uoči europarlamentarnih izbora nositelj kandidacijske liste Nezavisne liste za Europski parlament Anto Đapić predstavio je svoj program u Osijeku. Đapić smatra kako je vrijeme da i pravaška misao ima svoje mjesto u EU parlamentu, no i da se treba oštro usprotiviti članstvu Srbije u Europskoj uniji, obzirom da ne smijemo dopustiti da Hrvatska i Srbija opet imaju zajedničku naddržavnu vlast.
Srcem za Hrvatsku. Pod ovim sloganom Anto Đapić ulazi u borbu za mjesto u Europskom parlamentu kako bi promicao i borio se za hrvatske interese. Jer sam 25 godina javnog svog djelovanja, onome prijašnjem neću niti govoriti, sam se uvijek borio srcem za Hrvatsku. To ima svoju visoku cijenu. Nekad trebalo možda biti pragmatičniji, nekad možda trebalo biti racionalniji, ali onda to ne bismo bili mi. Dakle, okupljamo se oko ove liste mi koji Hrvatsku osjećamo srcem. Racionalni smo dovoljno da znamo da ne smije prevladati uvijek pragmatika u odnosu na ono što je hrvatski interes. Đapić smatra kako je vrijeme da i pravaška misao ima svoje mjesto u EU parlamentu jer su Ruža Tomašić i Daniel Srb pravašku misao okrenuli za osobni interes. Podjele u hrvatskom društvu trenutno su nakratko zaboravljene zbog poplava. Ono se pokazalo koliko su ljudi srcem za Hrvatsku. Koliko se Hrvati okupe i zbiju redove kada je situacija u državi dramatična i kada je biološki opstanak jednog dijela hrvatskog naroda ugrožen, tada se zaboravljaju među nama razlike, podjele koje se inače u hrvatskom društvu umjetno isforsirane i stvorene. Hrvatsko društvo je rijetko bilo podijeljenje nego što je to danas. Odgovornima za podjelu hrvatskog društva Đapić smatra najviše aktualnu vladu za koju smatra kako već 2,5 godine stvara ideološke podjele. Đapić smatra i kako je Hrvatska platila visoku cijenu članstva u Europskoj uniji. Mi smo smatrali da politička cijena koju smo plaćali za ulazak i financijska, gospodarska je bila previsoka za ono što ćemo mi eventualno dobiti. To se danas vidi. Mi nakon godinu dana praktički smo povukli jedva onoliko novaca koliko smo platili članarine, a to što i ono što povučemo, to ono što nam oni kažu, mi ćemo ovo samo ovo podržati. U EU parlamentu Đapić se želi zalagati za takozvani mađarski model. Želimo u Europskom parlamentu se izboriti za ono što je radio Viktor Orban, koji je prvi zadatak koji sebi napravio kad došao na vlast u Mađarskoj, je stavio Središnju Mađarsku narodnu banku pod kontrolu njihovog parlamenta, a ne pod potpunu neovisnost i pod kontrolu MMF-a i svjetskih trgovinskih banaka i svega ostalog pod čim su uplivom i utjecajem ostale nacionalne banke. Vanjska politika također je kamen spoticanja. Smatra kako Srbiji nije mjesto u Europskoj uniji. Kad smo ušli u Europsku uniju, jedan od glavnih zadataka naših je onemogućiti njihov ulazak u Europsku uniju, jer to znači zajednička državna ili naddržavna zajednica Hrvatske i Srbije, a mi svi znamo kako su te državne ili naddržavne zajednice završavale. Đapić smatra kako sa Srbijom možemo biti dobri susjedi, no ne i podržavanje njihovog članstva, navodeći primjer odnosa Slovenije prema Hrvatskoj. Nakon razočaravajućeg poraza u polufinalu Hrvatskog kupa u Umagu od Zagrebačke Dubrave, rukometaši Našičkog Neksa okreću se završnici domaćeg prvoligaškog prvenstva. Neksa u 7. kolu Lige za prvaka večeras u Našicama dočekuje Varaždin, suparnika od kojeg su u drugom dijelu sezone već 2 puta bili poraženi. Trener Neksa Zdenko Kordi mobilizirao je momčad kojoj je pobjeda nad Varaždinom od iznimne važnosti u utrci za osvajanje konačne druge pozicije, koja znači plasman u regionalnu SEHA ligu i sljedeće natjecateljske sezone. Obistinjuju se prognoze meteorologa o ekstremnim vremenskim prilikama. Nakon kiša i hladnih dana vrijeme okreće u sve toplijem smjeru. Tako se i za sutra najavljuje pretežno sunčano i u mnogim mjestima vrlo toplo vrijeme. Puhat će slab južni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od 11 do 16, najviša dnevna, za koji stupanj viša nego današnja. Dosezat će i do 29 stupnjeva Celzijevih. Toliko u Dnevniku. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.